Željko Komšić više ne želi biti ni član SDP-a BiH. Ovo je njegova druga odluka u protekla 4 mjeseca. Ovaj put konačna. Sam Komšić, kao i prošli put, za sada šuti. Tek pisano, kratko saopćenje za neke BiH medije. Vrijeme je da se SDP vrati na ono što je obećavao građanima 2010. godine. Nijedna partija ili osobni interesi ne mogu biti bitniji od države. Ako ne dođe do promjene u SDP-u, vrijeme je za neke nove političke procese i političke činjenice u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će ovaj moj potez pomoći da vrh SDP-a odustane od rješenja koja diskriminiraju ogroman broj građana i da će se vratiti favoriziranju rješenja koja garantiraju ista prava svim građanima. U SDP-u nisu očekivali ovaj Komšićev potez. Višesatna sjednica predsjedništva stranke, a nakon nje jasno je. Komšić definitivno više nije dio SDP-a. Predsjedništvo SDP-a je samo, slobodno mogu reći, zaključilo da je to lični čin, lična odluka i kao takvu je treba posmatrati. Dakle, predsjedništvo SDP-a konstatuje da je dosadašnji potpredsjednik SDP-a Željko Komšić više nije član SDP-a. Lagumđija kaže da na ovu Komšićevu odluku nije mogao uticati, ali nije precizirao da li je pokušao. Meni je kao Zlatko Lagumđiji i kao predsjedniku SDP-a žao, strašno mi je žao što je to napravio. Politički i partijski, prijateljski i ljudski, žao mi je što je čovjek to napravio. Moj drug Željko Komšić, moj prijatelj. Lider SDP-a kaže da neće biti posljedica po ovu stranku, da nema raskola u njoj, te da je SDP jednako snažan kao prije. Međutim, Komšić je posljednji od nemalog broja istaknutih članova SDP-a koji su u posljednjih 10 godina napustili ovu stranku. Miro Lazović jedan je od njih. Pa očito da rukovodstvo sadašnje SDP-a nije u stanju zaustaviti eroziju kadrova iz SDP-a i uzroke treba tražiti očito u načinu vođenja SDP-a i odustajanju od izvornih principa socijaldemokracije koji su tako potrebni ovoj državi i tako potrebni ovom narodu. Ti nesporazumi i politička neslaganja koja su već duže vremena se mogla jasno uočiti između Željke i Komšića i lidera SDP-a, očito da su kulminirala ovim zadnjim pokušajima da se država Bosna i Hercegovina pretpostavi nekim ličnim, grupnim ili političkim interesima. Osim što dodatno komplicira političku krizu u Bosni i Hercegovini i federaciji, ostavka Željka Komšića mogla bi u velikoj mjeri i poljuljati poziciju SDP-a, stranke pobjednice proteklih izbora. Jer upravo je Željko Komšić bio najjači kandidat ove stranke. Dobio je podršku više od 330.000 birača, čak 50.000 glasova više od same stranke. Adisa Ruždić, Al Jazeera, Sarajevo.